Dobar dan, nalazimo se u Gradskoj knjižnici Solin i pripremili smo dječju radionicu na temu ljubav. Materijal koji nam je potreban su kartonski tuljci koje dobijemo od toaletnog papira ili možemo od toaletnih ručnika pa se samo prepolove. Imamo ova srca od pjenastog papira, plastične oči i obični bijeli papir i neki u boji. Može biti crveni, evo ja sam izabrala crveni, ali može i nekakva druga boja. Pribor koji nam je potreban je obično ljepilo za papir i škare. Evo uzet ćemo tuljak i prvo ćemo napraviti uši. Na ovo veliko srce nalijepimo manje. Ja ovdje imam već gotova srca. Ako vi kući nemate gotova srca, uvijek možete od ovog pjenastog papira sami ih izrezati i zalijepiti sa uhu ili nekim malo čvršćim ljepilom. Znači kad smo ova dva srca spojili jedno na drugo, sad ih lijepimo na ovaj tuljak. Evo ga i dobili smo uši. Sad ćemo zalijepiti oči. Sad već imamo i oči i trebamo napraviti mišima brkove, pa ćemo mu napraviti male. Znači, dvije tanke trakice od običnog bijelog papira. Vi možete upotrijebiti neku drugu boju. Znači, sad ćemo ovaj trakicu koju smo izrezali prepoloviti na pola. I uzet ćemo opet jedno srce i na to srce zalijepimo brkove. Evo ga. Još nam je preostalo napraviti rep. Na taj rep. Rep zalijepimo i naš miš je gotov.